Zajedničkim fotografiranjem, s bedžom na reveru, Dubrovački HDZ proslavio je 22 godine djelovanja. Primljeno je i 10 novih članova. Zaista sam oduševljena brojem ljudi koji su došli, što je znak da je HDZ vrlo stabilna stranka, postojana i da je naše članstvo vjerno, i očekujem isto tako da će biti na izborima. Dubrovački HDZ osnovan je u Karaki. Tih dana, kažu HDZ-ovci, nije bilo ni malo lagano. U to doba je trebalo imati i viziju i hrabrost i snagu osnovati našu stranku, zbog toga što, kao što znamo, vrijeme nije bilo sklono, bilo je čak i pod nekim prijetnjama policije i tako dalje. No oni su, eto, sljedeći poziv našeg prvog predsjednika doktora Franje Tuđmana, pristupili osnivanju stranke. Franjo Tuđman utemeljio je HDZ. Vjerojatno nije ni sanjao da će se uz članove njegovog HDZ-a posljednjih godina vezivati brojne afere. No, kažu HDZ-ovci, to nije pokolebalo njihovu snagu. HDZ je unutar sebe jak. Mi smo imali određene probleme, to svi znaju. Naravno da se njima ne ponosimo, ali ponosimo se time da smo te probleme počeli rješavati, odnosno da ih rješavamo, da ljudi koji su nalijeli ljagu stranci, da se isključuju iz stranke, oni koji su imali neke sumnje na kriminalne radnje, korupciju i tako dalje, se istražuju. Šuica je pak poručila, možda smo u HDZ-u birali pogrešne ljude, a sigurno nismo nikad birali pogrešnu stranku.